Posjeta Kristijana Schwarzschillinga bila je zapravo samo uvod u 33. sjednicu gradskog vijeća. Ovo zasjedanje trebalo je poslužiti kao svojevrsni test opredjeljenosti političkih stranaka da uđu u reformske procese. Na kraju rezultat je ispao polovičan. Oko formiranja novog komunalnog preduzeća postignuta je kakva takva saglasnost, mada ostaje veliko pitanje šta će na sve reći radnici Komosa, koji su jednim dijelom vlasnici ove javne firme. Vijećnici su na sugestije radnika ovih preduzeća koji sada obavljaju te poslove usvojili nekoliko amandmana koji osiguravaju veću sigurnost radnika u budućem preduzeću, posebno za one koji eventualno budu viškovi u procesu reorganizacije. Na taj način osigurali smo jedan kvalitetan pomak. Mislim da je ovo jako dobra odluka da se komunalno poduzeće formira jedinstveno na području cijelog grada pod istim uvjetom da radi, da ćemo riješiti pitanje problema radnika, tako da radnici ne trebaju da se osjećaju ugroženi. Što se pak tiče Zavoda za urbanizam, sve je ostalo na starim pozicijama. Nakon što prijedlog o osnivanju novog Zavoda za prostorno uređenje nije prošao na gradskom vijeću, sada bi na potezu mogao biti visoki predstavnik. Hoće li Kristijan Schwarzschilling zaista iskoristiti svoja bonska ovlaštenja i nametnuti rješenje ili su njegove izjave bile u funkciji svojevrsnog pritiska pred zasjedanje gradskog vijeća? Čak i ukoliko visoki predstavnik donese takvu odluku, svi problemi grada sigurno neće biti riješeni. Hoće li oko drugih otvorenih gradskih pitanja ponovo gubiti dragocjeno vrijeme da bismo na kraju shvatili da je batina iz raja izašla?